Pčelice iz dječjeg vrtića Vrbik odmah su nam pokazale da su složna grupa. Veselo su se igrali i zabavljali sa svojom tetom za stolom. Nešto su gradili. Tko zna, možda je netko od njih budući graditelj. No jednog našeg malog prijatelja zanimaju sasvim druge stvari. Ja sam Marko, idem u grupu pčeliće. Šta se voliš igrati? Koje igre? S avionima. Djevojčice su se igrale i zabavljale sa sasvim drugačijim igračkama. Njima su naravno na prvom mjestu lijepe lutke duge kose. Ja sam Nika Kolarić, idem u pčelice. I šta se voliš igrati s ovom vrtiću najviše? Sa barbikama. A lijepih lutkica u vrtiću imaju uistinu mnogo. Društvo im prave i razni konjići i medvjedići. Iako dječaci i djevojčice vole različite igračke, vesele ih iste igre. Pčelicama je najdraža igra Ide maca oko tebe. S radošću su za gledatelje dječje televizije pokazali kako se igra. Sva su djeca čučnula u krug, a jedan je dječak kao maca kružio oko njih. Dok su svi bezbrižno pjevali pjesmicu, njegov je zadatak bio da nekome iza leđa ostavi lopticu. Kad je pjesma završila, onaj kome je ostavljena loptica treba uhvatiti dječaka koji ju je ostavio. Ako mu to ne uspije, sljedeći put on je maca koja postavlja lopticu. Razigrane pčelice u smijeh su uživale u igri. Osim što vole iste igre, omiljenim je isti program. Ja sam Petra, idem u grupu pčelice, svaki dan gledam subotom i nedeljom dječju televiziju. Ja sam Ivan, idem u svoju grupu pčelice, gledam dječju televiziju. I šta ti je najdraže u dječjoj televiziji? Avion. I podmornica. Primili smo jedan poseban pozdrav. Pozdravljam svog brata. Djeca iz dječjeg vrtića Vrbik zaista su sveznalice. Sve ih zanima i sve znaju. No imali su oni još iznenađenja. Pčelice su nam otkrile još jedan svoj talent. Pjevanje brojalica. Nekoliko pčelica otpjevalo nam je jednu od njima najdražih. Igrama i veselju kod pčelica čini se nema kraja. Osim što su nas naučili igrati njihovu omiljenu igru, otkrili su nam i koja im je brojalica najdraža. Mali zbor od nekoliko pčelica složno ju je otpjevao. Leti, leti, ptičica, oko našeg vrtića. Čiri, biri, čiri, biri, ko ne lovi, neka miri. I za kraj upoznali su nas sa svojim obiteljskim kutkom. Svatko od njih ovdje ima svoju najdražu fotografiju roditelja, brata ili sestre. I već je došlo vrijeme da se ide kući. Kako je dan brzo prošao, naše male pčelice iz dječjeg vrtića Vrbik pozdravile su nas i gledatelje dječje televizije.